Sutra će biti promjenljivo oblačno, mjestimice s kišom, češćom na večer i u noći. Na Jadranu su mjestimice mogući intenzivniji pljuskovi s grmljavinom. Povremeno će biti sunčanih razdoblja, osobito u Slavoniji. Na kopnu vjetar slab do umjeren jugozapadni, u Slavoniji jugoistočni, a na Jadranu umjereno ponegdje i jako jugo. Najniža temperatura zraka u unutrašnjosti između 5 i 10, na Jadranu od 10 do 15, a najviša dnevna uglavnom od 17 do 22, na jugu zemlje te u Slavoniji i Baranji i do 25 celzijevih stupnjeva. U našoj će županiji sutra biti pretežno vedro i sunčano uz slab južni vjetar i temperaturu zraka koja će se kretati oko 22 celzijeva stupnja. U gradu će tijekom jutra biti vedro, a poslije podne se očekuje naoblaka, u večernjim i noćnim satima i malo kiše. Uz slab južni vjetar temperatura zraka iznosit će 22 celzijeva stupnja. Nastavlja se razdoblje promjenljivih vremenskih prilika, moguće je i malo kiše. Biće pretežno tiho uz temperaturu zraka koja će iznositi 24 celzijeva stupnja. I u četvrtak će se širom Hrvatske zadržati razmjerno nepovoljne biometeorološke prilike, zbog čega se kod ljudi osjetljivih na vrijeme mogu očekivati glavobolja i razdražljivost, a u noći na petak i nesanica. Kod srčanih i plućnih bolesnika mogu se intenzivirati poteškoće vezane uz njihove bolesti, zbog čega im stručnjaci savjetuju izbjegavanje većih napora.